Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite Stisak, emisiju koju donosimo, pregled tjednih događanja u kulturi. Idućih 20 minuta za vas smo pripremili zanimljive priče s nekih od najvažnijih kulturnih događanja u Dalmaciji te obradili neke od najzanimljivijih tema s dalmatinske kulturne scene. Ostanite u Stisak na mreži TV Split. Nema više Malog princa ni Vernovih 20.000 milja pod morem. Nema više ni junaka Pavlove ulice ni Čopićeve ježove kućice. Iz obvezne školske lektire izbacili su ih autori kurikularne reforme. Svi ole pismeni u ovoj zemlji ostali su zgroženi, a ministrica znanosti i obrazovanja ublažava tenzije, najavljuje preispitivanje novog popisa lektire. Znate, kad se napravi neka nova zgrada, oko nje je park i onda se naprave staze, betoniraju, onda ljudi počnu ići sasvim na drugu stranu. Niko ne ide na ono gdje im je zadano, nego svi žele kraćim putem. E onda su tako, mislim da sam čitao negdje u Engleskoj, gdje prave velike travnjake, pustili da ljudi sami prođu. I onda na kraju vide kuda su najčešće staze, to lijepo betoniraju, uštede travu, a zapravo postave sve funkcionalno. Ovom je metaforom učitelj hrvatskog jezika pokušao objasniti kako on doživljava obvezne popise lektire. Gdje je obveza, tu je i otpor. Ipak smatra da se popisi moraju sastaviti, ali pod stručnim nadzorom. Ali postoji neki kriterij po kome neko djelo zaslužuje, da ga se ne zaboravi, da ga se ne izostavi. E sad tu bi trebao neki isto tim stručnjaka koji razumiju što je to relevantno, što je važno. Naravno, bilo bi dobro da su to ljudi koji su nekada bili u razredu, koji su osjetili kako razred diše. Na dječjem odjelu gradske knjižnice uvijek ima djece. Voditeljica odjela smatra da promjene nisu uvijek loše, no treba im se pristupiti analitički i studiozno. I mi mislimo čak da možda i takva jedna problematična, nazovimo problematična situacija, otvara jednu novu mogućnost, odnosno potrebu da što više surađuju knjižničari i profesori. Brisanjem obveznog popisa nastao je još jedan problem, požalila se voditeljici gimnazijska profesorica hrvatskog. Ja znam točno što ću ja preporučiti svojoj djeci, ona je gimnazijska profesorica, međutim te lektire u mojoj knjižnici nema. U vašoj narodnoj knjižnici ima svega nekoliko primjeraka i kako ja mogu tu onda lektoriju preporučiti svojim učenicima kojih ima 120. I ovaj popis koji ja pretpostavljam da je na kraju htio zadovoljiti svakoga, pa na kraju nikoga nije zadovoljio, jer svak od zainteresiranih u toj cijeloj priči nalazi u njemu velik broj nedostataka. Učitelji i profesori u mirovini ove su promjene dočekali s više ogorčenosti nego mlađe generacije. Gospođa Dubravka je u školi radila preko 40 godina. Ne mogu nikad zaboraviti i Heidi, ne mogu nikad zaboraviti priče, bajke Andersena, Malog princa. To je bilo oduševljenje, ja znam da sam u školi. Pročitali smo knjigu, nakon toga pogledali film i onda je bila odrađena lektira. Ja sam tu imala, recimo, od 30 učenika 5 izvrsno razrađenu knjigu Malog princa. I sad ja ne mogu shvatiti da je ona jednostavno makla. Ja, ako bi da radim, ja bih rekla djeci, to pročitajte. Nemojte misliti da je obveza, ali to je moja velika preporuka. Ili recimo, čula sam sad nedavno, Ana Frank, pa ne mogu shvatiti. Ja znam da su moji osmaši plakali. Nakon pročitane knjige i pogledanog filma, nisu mogli vjerovati da je to zaista bilo tako. Na društvenim mrežama razvile su se velike rasprave. Jedan je roditelj napisao da je cijela rasprava nepotrebna kada djeca uopće lektire ne čitaju, već rješenja prepišu s interneta. Informacija je više nego ikad, no čitanje je mnogo više od samog papira, pa smo naše sugovornike pitali koliko zapravo djeca danas čitaju lektire. Ide od doma, ali društvo je jako veliki utjec. Ja čak mislim dok se cijelo društvo ovako međusobno stalno trvemo bilo kakvim svađama, da mi prepuštamo to dragocjeno vrijeme i našu energiju i prepuštamo ih ekranima. Ekrani nisu loši, ali ekrani bez našeg nadzora mogu biti jako opasni. Knjiga često izaziva probleme, pa ima ona poznata o spaljivanju knjiga. Sjetio sam se riječi Nobelovca Josipa Brodskog,
koji je rekao da je veći zločin od spaljivanja knjiga, nečitanje knjiga. E sad, danas je to jedna zaraza nečitanja, naravno jer živimo u jednom vremenu koje je potpuno okrenulo. Neke stvari, zapravo samo djelo kad dođe u razred, na učitelju je da on tek krene od toga i da u djeci probudi tu ljubav, da oni osjete neki trenutak svog života. Zapravo, ako i djelo nije zanimljivo, onda na neki način moraš glumiti dvorsku ludu da bi to zainteresirao i da bi lektira na kraju ispala neuobičajno, neočekivano, zanimljiva, a zapravo nije. Najprije ja mislim da to sve krene od kuće. Ako roditelj inzistira, ako roditelj želi čitati, njih na neki način prisili i pokušaj usaditi ljubav prema čitanju, jer mi znamo da nijedan predmet dijete ne može baš iskreno savladat ako ne zna dobro čitati. Reagirala je ministrica znanosti i obrazovanja Blaženka Divjak, najavivši da će učiteljima biti upućen anketni listić. Iz njihovih će odgovora biti kreiran popis suvremenih lektirnih djela, čime se kaže promovira autonomija i stručnost učitelja. Novi zakon o obavljanju umjetničke djelatnosti ugrožava stečena profesionalna prava, poručuju to umjetnici koji okupljeni svoje strukovne udruge već godinama upozoravaju na ionako ponižavajuće uvjete njihova života i djelovanja u Hrvatskoj. Ministarstvo kulture upućuju prosvjedne note, ali najavljuju radikalnu borbu za svoja profesionalna prava. Evo što na zakonske novine kažu dalmatinski umjetnici. Novi nacrt prijedloga zakona ne pokušava riješiti postojeće probleme, upozoravaju umjetnici. On stvara nove, a neke bolne točke položaja hrvatskog umjetnika još i pogoršava. Na primjer, uvodi se imovinski cenzus od 4200 kuna koje mladi čovjek mora zaraditi kao samostalni umjetnik da bi zadržao taj status. Praksa, znači trenutno u gradu Splitu, ja ne znam koliko mladih ljudi uspijeva toliko mjesečno zaraditi. Znači oni automatski ljude koje su primili na akademiju, školovali ih da budu umjetnici, automatski nakon toga im kažu ne, vi ne možete biti umjetnosti, vi ne zarađujete toliko. A ne daju im nikakvu šansu da to i zarade. Pa mislim da je bez veze mijenja zakon jer se ne drži niko ni starog zakona. Ja potpisan ugovor na 4 godine i radi u gradskom kazalištu Žartice. Nikad nikom mi nije došlo nakon 4 godine i rekao prostite što ste vi radili 4 godine pa da mi raskinu ugovor. Tako da je suludo, ali mislim da uništavaju potpuno kulturu u Hrvatskoj. Potpuno. I ovo dugoročno za 10-20 godina će biti katastrofa. Ante igra 180 predstava godišnje, 3 premijere. Kaže ima sreće što radi u kazalištu koje posluje u plusu, no revoltiran je stanjem na hrvatskoj kazališnoj i filmskoj sceni. Izašao je, priznaje, iz svih udruženja. Izašao sam sindikate, su nanišli kresat novce za topli obrok, možda 600 kuna. Ja govorim ženi sindikata, dobro što ste napravili, kaže pa ništa, bila sam na ljetovanju. Ona je bila na ljetovanju, meni skinilo 600 kuna i mojim kolegama i niko da je riječ rekao, tako da sam odmah izašao. A iz Hrvatske društva dramskih umjetnika sam izašao kad je bilo s Ninom Violić i kad su nam dali proglas da moramo šutiti. Nisu mi ni mater ni otac govorili da šutim, kamoli će mi neko drugo biće govori da šutim, govorit ću sve što hoću. Predsjednik Udruge likovnih umjetnosti Split uopće ne zna kako komentirati novi nacrt prijedloga. Premda su iz ministarstva tražili njihove savjete i prijedloge, nisu uvrstili ni jedan. Zakon iz 96. koliko god bio nerazrađen i loš, kaže puno je bolji od ovog novog prijedloga. Ministarstvo želi napraviti apsolutnu orvelijansku kontrolu, centraliziranu iz jednog centra moći, prema kojoj se ne bi smio niko suprotstaviti. Ja se bojim ako im to prođe, hoće li moći uputiti suvislu kritiku. Kakve će biti posljedice? Udruga je održala već 2 sjednice upravnog vijeća na ovu temu. Ali nešto radikalno je potrebno napraviti. Moramo se ujediniti sa drugim strukovnim društvima, drugih umjetničkih područja i zajedničkim nekim akcijama ili štrajkovima možda napraviti neke promjene. Ukoliko prođe prijedlog zakona, ministar će osobno određivati tko je slobodni umjetnik. Ovaj će pak morati preći zadani paušalni cenzus od 4200 kuna ukoliko želi zadržati taj status. Pa tada je bilo dobro, mislim nas je sa akademije izašlo te generacije 12. Danas vi imate hiperprodukciju glumaca i glumica i u principu ja mislim da ih izlazi oko 36 svake godine i ljudi nemaju posla. Tada se tom, ja sam vrlo dobro živio, da plaće, kad sam iz Zagreba došao u Split, ja sam došao na duplo manju plaću u instituciju, što je danas nemoguće. Danas
Nažalost, mladi ljudi koji završe akademiju ostaju bez posla. Ukidaju se i udruge. Trebala bi ostati samo jedna po jednom umjetničkom području. Mi u Hrvatskoj imamo sreću da postoji više strukovnih udruga određenog umjetničkog područja. Konkurencija je dobra jer uvijek se moramo truditi biti bolji, pružiti što bolju uslugu, bolje zaštititi naše članove. Ovako, kada bi to bila jedna udruga, bojim se da bi to bila produžena ruka ministarstvu i nisam siguran da bi se brinili za stvarna profesionalna prava. Neki umjetnici javno poručuju kako biti umjetnik u Hrvatskoj znači biti socijalni slučaj. Drugi šute i rade, dobar ih dio spaja kraj s krajem. U 21. stoljeću, dok kultura jača u svim europskim zemljama i rastu proračuni za kulturne djelatnosti, Hrvatska je odlučila ići nekim drugačijim putem. Umjetnici će pokušati da kao i onaj nacrt iz 2011. i ovaj novi ne prođe, no imaju sve manje vjere. Prvo bi trebalo, kad intendant završava svoj posao, odlazi, poslati reviziju, DORH, USKOK, ako završi u minus, oprostite, gdje su novci? A ne pita budućeg ravnatelja, znate kako to mislite vratiti? Čekajte, pa valjda neke institucije rade svoj posao. Mislim da novi zakon pokušava cementirati stanje u kojem će politika imati moć da preko umjetnosti u stvari propagira svoje ciljeve i educira i mlade i stare u smjerovima koje ona želi. S tim da su ti smjerovi razni, jel? Ako su lijevi na vlasti, oni pokušavaju u tom smjeru, ako su desni, pokušavaju u tom smjeru. Danas je teško biti umjetnik općenito, pogotovo likovni umjetnik, pogotovo u Splitu. Tržište u Hrvatskoj zapravo ne postoji u pravom smislu i ovaj jedan socijalnu, nazvat ću tako to, socijalnu podršku koju daje država svojim umjetnicima koji su zadužili hrvatsku kulturu, oni sada žele apsolutno srezati. Oni bi htjeli davati takvu potporu samo umjetnicima koji su komercijalni na kraju, koji zarade mjesečno oko 4000 kuna po ovome prijedlogu. To je apsurdno. Na potezu su strukovne udruge koje se moraju očitovati o nacrtu prijedloga. Zatim slijedi javna rasprava, konačno i izglasavanje u Saboru. Sve do 14. ožujka u Splitu se provodi akcija Čitam dam, sretan sam, tijekom koje se prikuplja lektira za djecu na bolničkom liječenju. Riječ je o akciji osmišljenoj povodom Međunarodnog dana darivanja knjiga te u sklopu projekta Hrčak u splitskim dječjim ambulantama, a provode ju Hrvatsko čitateljsko društvo Granak Split i Odjel za djecu i mlade splitske gradske knjižnice Marka Marulića. Prikupljene knjige će se dostaviti knjižnici pedijatrijskog odjela splitske bolnice. Povodom Međunarodnog dana darivanja knjiga i akcije Čitam, dam, sretan sam, u sklopu nacionalne kampanje Čitaj mi, Hrvatsko čitateljsko društvo provodi akciju prikupljanja knjiga. Riječ je u 6. izdanju projekta, a cilj je sljedeći. Vrlo aktivno radi na baš tako svih tih godina osvještavanju svih u društvu koliko je važno djeci čitati na glas od najranije dobi, jer se pokazalo da to u biti potiče cjelokupnom njegovom razvoju. I onda taj dan, 14.2. nam je prilika da još jedan put istaknemo i osvijestimo važnost te knjige, ali još tu dodatnu jednu aktivnost, a to je darivanje knjiga. Nije slučajno kako se upravo 14. veljače obilježava dan darivanja knjiga, kada i praznik ljubavi, jer kako ističe Ribičić, najčešća tema u knjigama je upravo ljubav. Također, u sklopu projekta Hrčak u splitskim dječjim ambulantama, Hrvatsko čitateljsko društvo Ogranak Split i Odjel za djecu i mlade središnje knjižnice organiziraju akciju prikupljanja lektire za potrebe dječje knjižnice na Odjelu pedijatrije KBC-a. 2017. pokrenulo baš projekt Hrčak u splitskim dječjim ambulantama, pa smo u vrlo kratkom vremenu prikupili oko 1000 knjiga i opremili 10 pedijatrijskih čekaonica i to zajedno s policama. Nedostaje im i lektira, jer se pokazalo da bi baš djeca koja borave u bolnici tijekom liječenja bi možda baš da prate naravno nastavu na kojoj ne mogu biti, pročitaju lektiru. Lektire koje će se prikupljati namijenjene su učenicima kako osnovnih, tako i srednjih škola. Pa najviše naravno školaraca, međutim tamo ima i srednjoškolaca, tako da sve knjige koje su lektira za osnovnu školu dolaze u obzir, isto tako dolaze u obzir i za srednjoškolce. Poseban naglasak je stavljen na najmlađe, stoga je Odjel za djecu i mlade organizirao još jednu zanimljivu akciju. Posebna radionica, pričat ćemo i čitat ćemo Volim mamu, volim tatu, ali će i svako dijete koje dođe dobiti od nas slikovnicu.
Ali smo mi zato zamolili djecu da pitaju svoje roditelje, ako slučajno imaju kući koju lektiru pa im ne treba, neka oni nama donesu pa ćemo mi to odnijeti djeci u bolnicu. Tako da obostrano ćemo se sutra darivati. Zato pozivamo sve da u 6 sati na odjel za djecu i mladu dođu sa djecom. Obilježite i vi Međunarodni dan darivanja knjige, bilo na spomenutoj radionici ili pak lijepoj gesti za pedijatrijski odjel KBC-a Split. Očuvane lektire možete donijeti na odjel za djecu i mlade sve do 14. ožujka. Kako će napuniti Spaladium arenu i time nadmašiti rekord popularne Jelene Rozga, uvjerena je ništa manje popularna Nina Badrić. Naime, Nina će Spličanke i Spličane uveseljavati na Dan žena. Povodom Dana žena 8. ožujka Split očekuje pravi glazbeni spektakl na velikoj pozornici Spaladium arene. A tko može bolje razumjeti žene nego li one jedna drugu? Stoga će upravo Nina Badrić napuniti arenu svojim glazbenim presjekom najvećih hitova. Poseban je itekako na dolazeći splitski koncert. Presretna sam, zahvalna zaista što nećete vjerovati, ovo je moj u 20 nešto godina karijere, ovo je moj prvi zapravo veliki koncert samostalni u Splitu. Radili smo Sustipan pretprošlo ljeto. Puno klubova, puno nekih prostora, puno gostovanja na Runjićevim večerima u splitskom kazalištu, ali ovo je zaista prvi veliki moj koncert u Splitu, što mene neizmjerno raduje i ja sam to dugo, dugo priželjkivala, dugo sanjala, dugo osluškivala kada bi bilo možda pravo vrijeme za napraviti tako nešto. Nimalo bahato i bezobrazno misli da prijašnjih godina sam mogla napraviti velik koncert. Mislim da je sada zaista pravo vrijeme. Ninin dugogodišnji suradnik istaknuje kako prodaja ulaznica ide očekivano s obzirom na veliki interes publike. Ja ću samo tu jednu formalnu informaciju koju danas stvarno možemo objaviti ponosno. Nina je 4 tjedna prije koncerta rasprodala takozvani prvi prsten Spaladium arene, ostalo je još nešto sitno karata tog prvog prstena i partera, tako da smo danas sa dragim prijateljima odlučili da ćemo otvoriti drugi prsten, znači da ćemo ići prema punoj areni, nadam se, u naredna 4 tjedna i da će stvarno biti slavlje i veselje s Ninom u Spaladium. Imamo konfeta, da, posle svakog koncerta konfete padu. Može? Sa neba. Evo, to je ta službena informacija što se mene tiče. Zanimalo nas je stoga što Nina priprema na scenskom planu. U Spaladium areni sam bila za Porin, eto samo ta dva puta kada se održavao Porin. To je dvorana koja izaziva strah u poštovanje, nije nimalo jednostavno tu dvoranu ispuniti, niti ljudima koji su najbitniji, a niti scenom. Mora biti posebna scena, mora biti posebna, nije to nekakav običan koncert. To je koncert koji se radi možda jednom u Spaladium areni, možda jednom dva put u svojoj karijeri. Daćemo sve od sebe da bude zaista raskošno, onako baš kako Bog zapovijeda. Otkrila je kako teku glavne pripreme. S obzirom da sam poznata da plešem puno, bend je svira sa mnom godinama, tako da smo mi toliko strahovito upucani da jednostavno mi žmirečki možemo otići u bilo koju dvoranu na ovom svijetu i početi svoju svirku i znamo sve. Sjajni muzičari koji mene prate dugi niz godina, mi se znamo već na pogled. Međutim, svakako ćemo uvijek prije velikih koncerata se napravi 3 dana, nekada više, ali 3-4 dana prolazimo kroz cijeli koncert, prolazimo kroz sve momente, prolazimo kroz svaku sekundu nekog muzičkog rješenja. Ono što je meni još uvijek prioritet u ovom poslu, to je to muziciranje. Znači, naglasak je uvijek stavljen na pjesme koje izvodim. Zato što moji koncerti nisu scenski spektakli, nego jednostavno se trudim da se dogodi uvijek nekakva noć puna lijepih i prekrasnih glazbenih emocija koje će ljudi pamtiti, nadam se. Nina u svoj tim ne sumnja. Ali onda naučiš s vremenom
dati povjerenje ljudima s kojima radiš. Jednostavno znam i mirne duše ostavim svakog čovjeka da napravi svoj dio posla. I to se pokazalo kroz sve ove godine zapravo da je tako najbolje. Kad ljudima daš povjerenje, daju i oni najbolje od sebe tebi. Poznato je kako pjevačica godinama ljetuje na otoku Hvaru, stoga ljubav prema Dalmaciji ne krije. Prije svega drago mi je da se Dora ponovo vraća. Mislim da je to fenomenalno, da će ipak proći nekakav filter te pjesme i da nije direktno više biranje glazbenika kao što je Hrvatska televizija mene odabrala tada. Druga stvar, ponovo ne mislim da je to velika stvar ako nema tim koji lobira. Ne znam što svi boje reći javno na glas, ja uvijek sam rekla kad sam otišla na Eurosong, kogod da mi je zamjerio, žao mi je, ali to je tako. Eurosong je stvar zaista lobiranja tvoje delegacije i tako dolaze svi tamo. Mi se nešto ustručavamo reći, mi ćemo lobirati za svoje. Pa daj Bože da izlobiramo pobjedu. Jer nama ne znači nikakvo drugo, treće, peto mjesto, nego ako Hrvatska postane zemlja domaćin Eurosonga, onda to znači nekakva lova koja se mora dati, odnosno lova koja se može dobiti na koncu konca od organizacije, i stvar je velikih sponzora, stvar je velikih priča i promocije jedne zemlje. Dok god ne razmišljamo tako, kao što je razmišljala gospođa Ksenija Urličić, mislim da nekakvih većih rezultata se tu nažalost neće dogoditi. Najmanje, nažalost, ovisi o glazbeniku, jer tu glazbenik ništa ne može sam učiniti. Eurosong je jedno ogromno natjecanje zemalja i glazbenik po meni tu dođe kao jedna šlag na tortu, zapravo da što bolje kao jedan maneken svoje zemlje pokaže zapravo otkuda dolazi, s jednim velikim ponosom, ko što je meni bio ponos predstavljati svoju zemlju, i jedna velika žalost kad sam došla tamo i vidjela da zapravo te delegacije su sve već odradile drugi dan posao. Ja sam onda morala kao turista sačekati jedno 12 dana u Azerbejdžanu, pa evo, vraćam se doma, križaš dane ko u vojsci. 12 dana je, znaš već da ne možeš. Na svoju snagu sam dobila sve glasove u regiji. Dakle, na svoju snagu neku svih ovih godina, koliko trajem i koliko me publika zna s ovih prostora, ali dalje od toga ipak se mora učiniti posao. Da. Znači, ljudi, tim jedan mora učiniti posao. Za kraj je otkrila kako se nada oboriti rekord posjećenosti, a hoće li joj se netko pridružiti na pozornici? Evo, tva snaga se sad vidi i izrcali u ovom koncertu koji će biti, jer dolaze ljudi na Avesu i iz Dubrovnika, Metkovića, Zadra, Šibenika, cijela Dalmacija će doći. Ma ludilo, dok dođu i sa otoka, evo. Ja bih zamolila i otočane da... A voliš Dalmaciju, evo, ti si u Jelcima, Hvaru, svako ljeto je. Ma volim, ja sam tu, evo, meni je tu odmah lijepo, ja bih tu ostala, evo, danas sad moram već krenuti na put dalje. Ovaj tjedan imamo dosta koncerata, idemo skroz do Crne Gore, pa do Mostara, pa do Slovenije, svašta nešto. Ali mene Dalmacija umiri. Ja volim ovaj mentalitet, ja volim temperament evo, od uvijek od kad dolazim ovdje, od kad se znamo mnogi fotografi, novinari, od prvog dana moje karijere, ja ovdje imam jednu prisnost i nemam, ma čak ni ovdje ni sa novinarima i fotografima, neki odnos koji je stran, nego dapače koji je blizak, mogu čak reći i prijateljski. Ima puno glazbenika koje bi ja htjela ugostiti baš u Splitu, baš u Areni, međutim ti glazbenici koje sam ja željela ugostiti su već, imaju dogovorene svoje koncerte, tako da je nemoguće, a onda si sve nešto mislim, pa bilo bi onda poštenije taj Split odraditi sama. Evo, za prvi koncert bez gostiju možda se desi neko iznenađenje, nikad se ne zna, ali ja bih voljela taj koncert odraditi baš onako s petljom i sam. Jedan rok ga drži rekord 12.000. Ja se nadam da ću oboriti rekord. Jelena, ja se nadam da ću ja to oboriti tvoj rekord. Jelena, ja smo prijateljice i kolegice i dobre smo, i ja mislim da ona navija svim svojim srcem da se taj rekord obori i navija za taj moj koncert u Splitu. Za Ninu Badrić protekla je godina bila izuzetno uspješna. Posljednji hit koji je pokorio sve domaće glazbene ljestvice i osigurao je brojne nagrade bila je pjesma Rekao si, a otkrila je kako se njen singl Dani i godine sve češće odabire upravo za prvi ples. Jedno je sigurno, svi ljubitelji glazbenog opusa ove prave dive 8. ožujka doći će na svoje.
Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratili ste emisiju Stisak u kojoj smo vas proveli kroz neke od najzanimljivijih tema i kulturnih događanja koja su obilježila tjedan za nama. Ukoliko ste nešto propustili, potražite na našim web stranicama www.mreza.tv ili nam pišite na naše e-mail adrese. Možete nas pronaći na Facebooku i Twitteru. Do idućeg stiska, lijep pozdrav i ostanite uz mrežu TV Split.